svima. Kao i obično, meni je pripala čast da započnem školsku godinu. Za one koji me ne znaju, ja sam profesor Vizgiz, vaš nastavnik metamorfoze. Ili, kako ja to volim reći, ili mijenjanja izgleda. To nije ništa. Na kraju godine ćete vi biti bolji od ovoga. A obzirom da svaki kraj mora imati i svoj početak, počnimo sa jednostavnim vježbama. Koncentrirajte se. Pogledajte u ogledalo. Pogledajte se. I mislite o promjeni boje vaše kose. Ne brini, Bloom. Ako ne uspiješ prvi put, pokušaj ponovo. Probajmo ponovo, okej? Dobro, još jednom i to je to. Škola je tek počela. Ako ti ne uspije danas, nije kraj svijeta. U svijetu iz kojeg dolazim postoji poslovica. Što možeš napraviti danas, ne U ostavi mom za svijetu sutra. nema takvih poslovica i puno smo opušteniji. Stella, molim te. O, dobro, ali zapamti, koncentriraj se. Misli o boji i zamišljaj kako se kosa počinje mijenjati. Nova se boja polako počinje širiti od korijena do vrha kose. Super, a pogledaj mene. Bloom, ne posvećuješ dovoljno pažnje, nisi sasvim koncentrirana. Pa, barem se nešto dogodilo. I to je napredak. O, prestani. Zašto i bi? Vidi ovo, smiješna sam. To nije istina. Sve što tebi treba je malo vježbe. Znaš, nikad nisam imala ovako težak dan. Prvi dan je uvijek takav. Curke, mogu li vas nešto pitati? Aha. Zašto ste vi u Alfi? Zato što želim postati prava vila. Uspješna, lijepa, moćna i opće prihvaćena. Naravno, želim također raditi dobre stvari. Želim usrećiti ljude, spajati udaljene ljubavi, počevši od mojih roditelja. I ja želim postati prava vila. Ali ja sam ovdje prije svega zato što obožavam učiti. To je tako bezvezan odgovor. Zašto si ti ovdje, Bloom? Pa u tome i je problem. Ja nemam pojma zašto sam tu. Bilo je i vrijeme. Što vas je zadržalo? Ja sam kriva, zaspala sam. Čuvaj se, gospođe Grizelde. Mislim da nije baš dobra osoba. Mlade dame, molim vašu pažnju. Kao što tradicija ove škole nalaže, godišnja svečanost u čast naših novih učenika će se održati večeras. Učenici Alfija, škole za vile i škole čarobnjaštva Crvena fontana će se okupiti ovdje da izvedu tradicionalnu dobrodošlicu novim učenicima. Svi su dobrodošli. Tišina, molim vas. Direktorica Faragonda će govoriti. Pokažemo malo poštovanja. Hvala, Grizelda. Još nešto bih htjela reći. Pozivam sve kreativne učenike da pretvore ovaj običan hodnik u veselu dvoranu za bal. Prema tome, današnji satovi su otkazani. Pažnja, molim vas. Dolazi direktorica Griffin. Moje mlade vještice, okupila sam vas zato jer želim podijeliti s vama jednu tužnu vijest. Vile priređuju bal večeras i opet vještice iz mračnog tornja nisu pozvane. Da, moji prijatelji, slažem se s vama, ali ovo je prilika za vas da isprobate svoje vještine. Dužnost je svake vještice u ovoj školi da upropasti tu zabavu i izbriše svakoj vili osmijeh s lica. Uvrijedile su nas. Zahtijevam da krenete tamo i uništite njihovu malu zabavu. Predajte vaše prijedloge, a ja ću izabrati najbolji. Neka najgora vještica pobjedi. Što mislite? Hoćemo li predložiti naš plan? Zašto ne? A daj, samo bi gubili vrijeme. Vjeruj, draga Stormy, to će biti zabavno.
Nastava je otkazana, a ovo je tek drugi dan. Što trebamo obaviti za tu zabavu? Polako, Bloom, ti se samo spremi za bal. Ja ću postaviti dekoraciju. A ja ću se pobrinuti za glazbu. Mislim, kakva je to zabava bez glazbe? A ja ću razmišljati što da obučem, zato jer je i to važno. I naravno, ne želim proći nezapažena. Pa? Što mislite? Super je. Da vas podsjetim, nije jeftina, pogledajte. Zvala me iz izloga, kupi me, molim te. Naravno, ti si odgovorila na poziv. Kako si samo plemenita. Pa, htjela sam ostaviti dojam. Aha, čula sam da su dečki iz Crvene fontane jako slatki. Dečki, kao da me oni zanimaju. A zašto si se onda obukla kao neka zvijezda? Pa u tome i je poanta. Ako ideš na bal, oblačiš se u skladu s tim. Da, naravno. Oprostite, ali mislite li da će mene pustiti ovako obučenu? O, Bloom? Nemaš haljinu? Nikakav problem. Postoji rješenje za sve. A u ovom slučaju to se zove shopping. Što mislite o ovoj? Preskupa je. Ja ću ti je kupiti. Stella, mogla bi je uvrijediti. Što sad? Pa, Već je jako kasno, Bloom. Da, moramo se vratiti u Alfiju. hoćeš biti dobra? Ne brinite, naći ću nešto. Barem se nadam. Najjeftinija haljina koju sam vidjela prelazi moj džeparac za sljedećih 10 godina. Super! Rasprodaja! Dobila sam jako puno prijedloga, ali nijedan nije bio kao vaš. Odvratna ideja, odvratna, užasna. Drugim riječima, najbolja. Dobro obavljeno. Dobar početak godine. Hvala, direktorice. Molim vas, nemojte me razočarati. Odmah krećemo na posao, gospođo. Možete nam vjerovati. Nećemo vas iznevjeriti. Večeras ćete spavati uz zvukove uplakanih vila. Zabava samo što nije počela, a ja nisam sredila haljinu. Kiko, moraš mi pomoći. Ova haljina je preduga. Škare, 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 škare. Trebaju mi škare. Ha? Kiko, mislim da to neće ići. Tada! Uspjelo je! Hej, što se događa? O, Brandon, Sky, Riven, svi su stigli. A ja kasnim. O, što je to? Kakva katastrofa, da barem imam škare. Kad god ti nešto hitno treba, to ne možeš naći nikako. To je to. Što sam vam rekla? Ovi tuneli su napušteni stoljećima. Nekad su povezivali 3 škole i služili su za hitne slučajeve. Ulaz u Alfiju je naprijed. Skoro smo stigli. Tako je. Neka zabava počne. Ovo je smiješno. Ne mogu naći obične škare. Pogledat ću u skladište. Kojem pravcu sad idemo? Ne pitaj mene, kod tebe je mapa. Prepoznajem ove glasove. Hej, vidi.
Sanduk crvene fontane. Pokloni su sigurno tu. Pitam se što su ti bezveznjaci htjeli pokloniti vilama. Što god da je, upotrijebit ćemo ih da im se osvetimo i izazovemo panik. To će nam dati šansu da se dočepamo prstena. Hajde, Darcy, pokaži nam gdje je. Sa zadovoljstvom, draga moja. Iluzio, pokaži nam. Ali... To je Stella. Super, sad znamo gdje je. Hajde, Stormy, sad je tvoj red. Napokon. O, simpatična mala jaja. Baš dirljivo. Vrijeme je da pripremimo naše malo iznenađenje. Ovi pokloni će postati jaja zmije štakora. I otvorit će ih dodir vile. I raširit će paniku svuda. O ne! Dobro smo ovo obavile. Idemo sad odavde. Sakrit ćemo se i uživati u predstavi. Tu su. Auć! Oprosti. Blum, jesi li dobro? Da, naravno. Drago mi je što te vidim. Da, i meni, ali moram ići. Već? Curke, juhu! Blum! Počele smo se brinuti. Gdje si se zadržala? Ovo je hitan slučaj. Vještice su tu. O čemu govoriš? Icy, Darcy i Stormy su bacile čari na poklone majstora magije. Čula sam da pričaju o nečemu kao zmija i štakor. Zmijama i štakorima? Čekaj, provjerit ću bazu podataka. Zmije štakori. Odvratna stvorenja iz močvare, jedu žabe. Hvala ti, Tehna, shvatile smo. Ljigavi, zlobni i otrovni, kao vještice. Ali što su htjele s tim? Stella, pusti me da završim. Vještice žele izazvati paniku i tako napraviti strku ne bi li se dočepale tvog prstena. To je baš lukav plan. Moramo spriječiti dijeljenje poklona. Prekasno. Gledaj. Za vas, dame, nadamo se da će vam se svidjeti. Jajasto iznenađenje. Da, a iznenađenje zagrlje zmije štakora. Potrebna nam je kontračarolija i to brzo. Hajde, napravimo krug. Ponavljajte za mnom. Što je bilo jednom, neka bude ponovno. Što je bilo jednom, neka bude ponovno. Što je bilo jednom, neka bude ponovno. Što je bilo... Nadam se da će ti ovo donijeti sreću. Mislim da ću uskoro saznati hoće li ili neće. Daj mi da vidim. Flora, misliš li možda isto što i ja? Naravno, mislim. I naučila sam dobru lekciju kod profesora Paladijuma. A? Tvoja je, Flora. A sada ću napraviti malo iznenađenje za naše 3 zlobne kolegice vještice. Što si napravila s jajetom? Reći ću ti kasnije. U međuvremenu želim da se presvučeš. Postaje kasno. Ne mogu vjerovati. Čarolija nije uspjela. Dobro, idemo vidjeti. Zaboravi, Stormy. Prije ili kasnije prsten će biti naš. Ja uvijek dobijem ono što želim. Uskoči, Bloom. Oprosti, Kiko, nemam vremena za igru. Ha? Stelina kutija za nakit. Upsi! Moram je zaustaviti. Hej, ho! Vrati se ovamo ti! O, ne! Ovo je baš čudno. Stelin prsten. Odlazi! Čekaj me, kud si krenuo? Sačekajte, netko dolazi.
i prsten. Imam te. Nevjerojatno. Ona odlazi s prstenom. Bezobraznica. Zašto ne brine svoju brigu? Ovo nije dobro. Gdje su ostali? Jadna Bloom. Vještice su opkolile. Bloom je u nevolji. Mlade dame, vrijeme je da podijelimo naše poklone. Pridružite se ostalima, a Mjuza neka nam odsvira nešto. Jesi li spremna, djevojčice? Mogu li ja imati tu čast? Naravno. Sada si potpuno sama. Nema tvojih prijateljica da ti pomognu. Zbogom, mala Vilo. Ne, ja sam Vila. Uspjeću. Transformirala sam se. Sada su snage izjednačene. To je ta odvratna mala odjeća za Vile. Šteta, treba će ti puno više od toga da nas pobjediš. Sad ćeš osjetiti. Vertigo! Što se događa? Osjećam vrtoglavicu. Moram neutralizirati njihove čari. Naravno! Vile mogu letjeti. Ovdje gore čari nemaju efekta. Je li sve u redu, Darcy? Bezobraznice. Ice Prism. Frostbite. Hajdemo staviti šlag na tortu. Iceberg! Hej, imamo prsten. Idemo odavde. Uspjela sam u zadnji čas. Bloom! O Bože, jesi dobro? Da, još uvijek sam u jednom komadu. Gdje ste vi bile? Nismo mogle otići zbog ravnateljice. Je li sve u redu? Pa uspjela sam im pobjeći. Pa znaš, dosta si riskirala. Znam, ali uzele su Stelin prsten. Samo sam ga htjela vratiti. Ne brini, Bloom. Prsten je potpuno siguran. Kako to misliš? Reci. Moram požuriti. Malo ću skinuti ovo, zavezati mašnu i to je to. Spremna za bal. Kako izgledam? Lijepa kao proljetni cvijet. Nisi mi rekla što si na kraju napravila s jajima. Jednostavno, dok si se ti oblačila, upotrijebila sam malo čaroli i zamijenila jaja i prsten. On je sad na sigurnom. Zar ne, Stella? Da. Voljela bih vidjeti Ajsino lice kada bude otvarala školjku i onda vidjela zlatne leptiriće kako izlaze umjesto prstena koji toliko želi. Pa neće biti baš tako. Ali bit će zabavno. Što je ovo? Prsten je sigurno sakriven unutra. Nešto je unutra sigurno. Čujem neki zvuk.
Što je to? To? Mama? Mrzim ih! Mrzim ih! Bok. Hoćeš li plesati? Okej. Nećeš zbrisati ovaj put. Obećajem da neću.